Cipanina, i kanjona velikih litica, gdje se nebo s planinama spaja, a plava ih linija razdvaja, ispod toga nebeskoga svoda, najljepšega godišnjega doba, na Vidovdanu mjesecu junu, kad se prvi raskosi naprave, koda ga je s planinskih visina u Tulovo donijela vila, i Dobrici njega poklonila. Drugog sina Dobrica dobio, ime Lazar htio mu je dati, od imena toga nekoga odvrati. Mileva ga majka iznjedrila, ime sinu Vlatko poklonila, sa imenom u selu odrasta, u stabilnog čovjeka je stasa. Da razgovor uvijek razborita, a u društvu uvijek stamenita. Spartanski se samo vaspitao, pokolenju oslonac je dao, potomstvo je visoko uzdigo, uslove mu za živo stvorio, da potomstvo ne mora da luta, ko slijedi njegovoga puta. Uvijek je budućnost gradio, je staro doživio, u životu uvijek stroman bio, vrijednosti ljudske cijenio, u životu pametno radio, porodici kontrola je bio, kako treba on je usmjerio. Primjer uvijek uzimaju te vrednosti što ne propadaju. Vlatko primjer uvijek će biti, kako treba kroz život raditi, u Tulovu do kraja živio, dok se nije u raj preselio, sada Vlatko u raju počinje.